Izgradnja 643 km dugačke ceste Sunca, kako su cestu D8 nazivali onodobni mediji, počela je dionicom Rijeka-Novi Vinodolski još polovicom 50. godina, a 1963. asfalt je stigao do Šibenika. Druga polovica Jadranske ceste, dugačka 291 km od Trogira do Konavala, otvorena je 30. svibnja 1965. samo 2 godine nakon što je započeta izgradnja. Munjevito projektiranje cesta i napredovanje bagara raščičavalo je sve pred sobom. Presijecala su se mala mjesta i plodna polja, nepotrebno se spuštalo do samog mora, a ispod asfalta su ostali brojni kulturni i arheološki spomenici. Od crkve Svetog Karla u Karlobagu preko dijela Salone pokraj Splita, pa sve do srednjovjekovne parkovne arhitekture u Rijeci Dubrovačkoj. Ovo je veliki infrastrukturni projekt Hrvatske i Jugoslavije u kojemu je sudjelovalo više od 10.000 radnika i 270 inženjera, financirala je Međunarodna banka za obnovu i razvoj kreditom koji su iz pozadine osigurale Sjedinjene Američke Države. Do neobične situacije da Amerika usred hladnog rata financira izgradnju važne ceste jedne komunističke države došlo je u sklopu političke trgovine s vođom nesvrstanih zemalja Titom, a tijekom rješavanja kubanske raketne krize. Tako su ruske nuklearne prijetnje Americi pripomogle da asfalt stigne do mnogih naših dalmatinskih mjesta, kojima se prije nije moglo prići drukčije nego neasfaltiranim bijelim cestama ili barkom. Osim velikih promjena i modernizacije svakodnevnog života Dalmacije, Jadranska magistrala je dovela i masovni automobilski turizam u Hrvatsku, a popularnost nije izgubila na izgradnjom suvremene autoceste prema moru.